Nova nadstrešnica za korisnike pučke kuhinje koja je niknula ispred zgrade DES-a izazvala je brojne reakcije što građana, što političara, a svi su složni u jednom. Ovo nije dostojno ni Splita ni ljudi kojima je namijenjena, a iz grada se hvale. Njihov pokušaj da ispadnu socijalno uključivi je ispao zapravo nespretan, smiješan, po meni omalovažavajući prema tim ljudima. Ja iskreno vjerujem da je njihova namjera bila dobra. Ja sam više puta na svoje oči vidio te ljude u redu za topli obrok koji čekaju po lošem vremenu. U tom smislu ideja je dobra. Ali evo, po ko zna koji put u njihovom mandatu ideja u provedbi, odnosno realizacija nije dobra. Nadstrešnica je poseban trn u oku građana koji su se obrušili komentarima kako je zbilja žalosno se hvaliti nadstrešnicom, te kako se doslovno rugaju korisnicima pučke kuhinje napravivši im ovu čibu nasred ceste, kako bi ih još možda dodatno označili. Da nije tragično, stvarno bi bilo smiješno. Zbilja je podcjenjivački od grada kako se odnose prema korisnicima i stvarno nije u redu i tako diskriminirati, ja bih rekao, na jedan način. Doslovno samo što nemaju žutu vrpcu oko ruke, drugo su im sve napravili. No i lokacija same nadstrešnice upitna je i nesigurna za vozače. Ona se nalazi praktički u samom raskrižju. Onaj tko izlazi iz objekta DES-a na ulicu ne može sa sigurnošću vidjeti ni promet, ni pješake. Okolno time mislim da je i sigurnost sama prometna ugrožena. A poteglo se i pitanje kako se invalidskim kolicima popeti na nju, kao i jesu li se novci mogli u nešto bolje utrošiti. Oporba smatra kako je namjera bila dobra, ali realizacija katastrofalna. Znači, treba se omogućiti tim korisnicima koji dolaze na podjelu hrane da nekako uđu u krug DES-a i da tamo pričekaju tu podjelu, a ne ih ovako držati doslovno vani na cesti. To stvarno nema smisla. Ja shvaćam namjeru da je možda bila dobra namjera da ih se zaštiti od loših vremenskih uvjeta, ali realizacija je bila katastrofa. To je doslovno stavljeno samo da bi bilo stavljeno i još su se na kraju s time shvalili kao da je u pitanju neki veliki projekt. Stvarno sramota. Sramota ili ne, grad je povukao objavu sa društvenih mreža na kojoj je u sliku nadstrešnice pisalo kako je ovaj projekt još jedan korak naprijed u stvaranju boljih uvjeta i kvalitetnije svakodnevnice za sve korisnike pučke kuhinje. Zašto je objava izbrisana, zamjenik gradonačelnika objašnjava. Naša gradska služba koja se bavi informiranjem, da li nisu u tom trenutku bili na razini koncentracije, to su objavili, potpuno nepotrebna jedna objava koja, na kraju smo rekli, pa nije ovo toliko vrijedno da ide u javnu komunikaciju. Oni su to razumjeli i dogodilo se, ali nema nikakvog zla, samo je podignuta kvaliteta korisnika pučke kuhinje. Da nikakvog zla nema, to je sigurno, ali iz HSLS-a upozoravaju. Pomalo tužno da mi na kraju mandata raspravljamo o nadstrešnici kao nečem šta se napravilo. Pored svih onih obećanja i renesanse i stanova za mlade i cesta i velikih projekata, mi evo sad ovdje pričamo o jednoj tužnoj nadstrešnici. Ali iz grada poručuju kako je ovo samo jedan mali korak za korisnike pučke kuhinje, te kako već imaju bolji jelovnik s većom nutritivnom vrijednošću. A hoće li korisnici dobiti adekvatni prostor za čekanje hrane, vrijeme će pokazati. Za sada imaju samo nadstrešnicu.